Beskraj. Austrália je početná točka ovog putovanja u svemir. Putovanje bi trebalo prosvjetliti um. Izmjerit će svemir da bi odredilo naš položaj u najširem kontekstu. U svemiru. Počinjemo u Australiji jer je prikladna za promatranje najbližih galaksija, dvije mini galaksije zvane Magellanovi oblaci. Mali oblak je u sredini, a veliki nadesno. U velikom oblaku 1987. eksplodirala supernova. U stvari, ovaj veliki div je ispario prije 160.000 godina. Toliko dugo je trebalo da svjetlost bljeska dopre do nas. Andromeda je naša najveća glavna galaksija, udaljena 2 milijuna svjetlosnih godina. Na udaljenosti od 10 milijuna svjetlosnih godina je Silver Coin galaksija. Spiralna je poput Andromede i naše galaksije Mliječnog puta. Vjerojatno i mi ovako izgledamo. Spirala odozgo, galaksija M83, također je udaljena 10 milijuna svjetlosnih godina. Sada smo na dvostrukoj udaljenosti. Svjetlost ove galaksije treba 20 milijuna godina da dođe do nas. Ovoj treba 35 milijuna. Sa predivne galaksije Sombrero treba je 40 milijuna godina. To su velike udaljenosti, ali sve te spirale su nam relativno bliske. Ova galaksija Virgo A je drugačija. U obliku je lopte, eliptična galaksija. Jedno zvjezdano jato udaljeno je 60 milijuna svjetlosnih godina. Jato Virgo je dio većeg zvjezdanog jata od 1000 galaksija. Galaksijska jata nastaju zbog zajedničke gravitacijske privlačnosti. Ali kako to znamo? Kako možemo izmjeriti svemir ili čak udaljenost do galaktičkog centra? Naša galaksija je jedna od njih 30 u lokalnoj skupini. Ta grupa je dio jata, a ono je dio još većeg zvjezdanog jata. To veliko jato čini nizove diljem svemira. Da bi konstruirali ovaj model, astronomi koriste takozvane standardne svijeće. U ovoj galaksiji postoji standardna svijeća, pulsirajuća zvijezda koja svijetli i blijedi točno na sat. Zove se Glavata variabla, zvijezda čija svjetlost varira dok se širi i sužava. Ova je velika i svjetla, polagano pulsira. Ova ovdje je manja i regulira svjetlo, brže pulsira. Brzina pulsiranja je povezana sa unutarnjom svjetlosti. Dakle, ako znamo udaljenost i pravu svjetlost ovih obližnjih zvijezdi, možemo izračunati udaljenost daljih zvijezdi, onih koje se pojavljuju bljeđe, ali jednako pulsiraju. Tako znamo da galaksija Andromeda leži na udaljenosti od 2,2 milijuna svjetlosnih godina. Zvijezde u našoj galaksiji su uspoređene s onim bljeđima ovdje u Andromedi. No, teleskopi na Zemlji otkrivaju takve zvijezde samo do daljine od 15 milijuna svjetlosnih godina. Da bi ih vidjeli u ovoj galaksiji, koristimo teleskop Hubble sve do 55 milijuna svjetlosnih godina. U ovoj galaksiji na udaljenosti od 80 milijuna svjetlosnih godina. Iza toga je potrebna još jedna vrsta standardne svijeće. Astronomi je zovu supernova tip 1. Pojavljuje se u dvozvjezdanom binarnom sustavu. Bijeli patuljak, zvijezda na kraju života. Vrti se u centru diska. Privlači materiju susjeda.
kada patuljak dosegne masu 1,5 puta veću od našeg Sunca, eksplodira. To je supernova tip 1. Jačina bljeska je uvijek ista. To je naša nova standardna svijeća. Pomoću zvijezda možemo izračunati udaljenost ove galaksije. Ali pošto i ona ima supernovu tip 1, to nam daje udaljenost do naše nove standardne svijeće. Ta svijeća, supernova tip 1, dopušta nam mjerenje svemira 100 puta dublje u unutrašnjost. Ali naš put je tek započeo. 1920. godine američki astronom Edwin Hubble otkrio je naš svemir koji se širi. Galaksije koje putuju prema van u svim smjerovima. Dokaze u njihovoj svjetlosti. Dok galaksija odmiče, linije njenog spektra sve se brže kreću prema crvenome. Što dalje i brže galaksija putuje, veća je promjena u crveno. Mjerenje crvene promjene je najveći alat pri mjerenju i oblikovanju svemira. Govori nam da je udaljenost do najudaljenijih područja svemira 15 milijardi svjetlosnih godina. Kod crtanja nebeskih karti u ranim 60-ima, astronomi su otkrili točke intenzivne radiofrekvencije. Kroz optičke teleskope izvori se čine kao obične zvijezde, ali to ne mogu biti. Crvena promjena ih udaljava milijardama svjetlosnih godina. To nisu radiogalaksije. Ova ovdje, Centaurus A, bučna je, ali manje energična. Niti su one Seyfert galaksije, radioizvori sa sjajnom srži. Seyferti su 100 puta manje energične od radiogalaksija i najmanje 10.000 puta manje od novih izvora. Ali sve tri dobivaju snagu iz velikih crnih rupa, strašnih koncentracija gravitacije. Crne rupe u novim izvorima su ogromne. Proždiru količinu od 600 zemlji u minuti. Ti radioastronomi su otkrili kvazare. Kvazari su super svjetleći. Oni su najsvjetlija tijela u svemiru, među najstarijima su i najudaljenijima, sa ogromnim crvenim promjenama. Naše mjerenje i davanje oblika svemiru dovodi do još jednog velikog otkrića, sudarajuće galaksije. Ovo je takvo spajanje, galaksije anteni. Simulirane na kompjuteru, dvije spirale se u stvari ne sudaraju, već prolaze jedna kroz drugu poput svemirskih viskova. Njihova gravitacijska interakcija izbacuje dva velika repa, poput ticala insekta. Spajanje potiče eksploziju zvijezde. Nova zvijezda je rođena. Antena je udaljena 63 milijuna svjetlosnih godina. U njihovom središtu je vatrena oluja rođenja zvijezde. Još jedan svemirski sudar. Galaksija Uljez je prošla kroz veliku i omela je strukturu. Ovdje je prava slika istog efekta. To je galaksija Cartwheel. Pomješana je kao jedna od malih galaksija nadesno koje prolaze kroz druge. U ovom sudaru niti jedna galaksija se ne spaja. Umjesto toga stvorena je ogromna galaksija. Za 10 milijardi godina takva će možda biti sudbina i naše galaksije. Sudarit ćemo se s Andromedom. Veliki prasak, veliko smrskavanje. Živimo u misteriji.
Ona se zove svemir. Možemo ga mjeriti, analizirati, promatrati, a čak i istraživati. No, što je svemir? Kako je započeo? Zašto je započeo? I kako bi mogao završiti? Neki ljudi odbacuju ideju da je sve započelo velikim praskom. Kozmolozi uglavnom prihvaćaju tu teoriju. No dok mogu objasniti kako, ne mogu objasniti zašto. Ovo je teorija velikog praska. Iz jedne kataklizmičke eksplozije sve procvalo. Iz mrljice manje od atoma proizašla je tvar, svemir i vrijeme. Izuzetno je vruće. U prvoj mikrosekundi svemir se proširio do veličine galaksije. To je juha čestica koja sve više raste. Tako je vruća da energija spontano stvara materiju i antimateriju. One se međusobno uništavaju, pa onda sve ispočetka. Materija pobjeđuje sa 1:1,000,000,000. Ona dominira našim svemirom. To su protoni, neutroni, elektroni. Sada je svemir star 1 sekundu. On je neprovidan, ništa ne možemo vidjeti. Ali fizičari su to razradili. Ove vrtlo koji se širi sije subatomske čestice. Uskoro će se razviti atomi. 3 minute nakon velikog praska stvaraju se prvi kemijski elementi. Hidrogen, helij, tragovi litija. 300.000 godina svemir je bio magla. Ali kako se širi, temperatura pada. Naš svemir postaje vidljiv. Po prvi puta svjetlost i ostale radijacije jure svemirom. Teleskop nam ne može pokazati rani svemir. Akcelerator čestica može. Ovo je razarač atoma. Elektrificirane čestice se sudaraju brzinom svjetlosti. Na dijelić sekunde smo u najranijem svemiru. Sudari oživljavaju, ali nestalno, subatomske čestice koje su se nagomilale nakon velikog praska. Razotkriva se neprovidan svemir. U 1965. Amerikanci Robert Wilson i Arno Penzias otkrivaju prvu radijaciju u vidljivom svemiru. Rog iza njih sakuplja mikrovalove iz svih smjerova. Jeka velikog praska na -270 stupnjeva Celzijevih. Kako se svemir ohladio, taj signal u originalu ultraljubičasti pretvorio se u mikrovalove. Zove se svemirska pozadinska radijacija. Ovo je Kobe, istraživač svemirske pozadine, daje smisao mikrovalovima. Poput superosjetljivog termometra, Kobe mjeri temperaturu svemira, prvo rješavajući sunčev sustav. Zatim Mliječni put. Ono što je ostalo jest prastara tablica temperatura. Od prve radijacije vidljivog svemira dolazi dokaz da se pojavila primitivna struktura. Toj strukturi treba 1,000,000,000 godina da bi se razvila. Vječno širenje, galaksije u zvjezdanim jatima, jata u nizovima, praznina između njih koje rastu sve su veće. Ovdje zajedničko gravitacijsko privlačenje spaja grupe galaksija u jata, a njih u velika zvjezdana jata. Nastajanje galaksija je zagonetka. Znamo kako se razvilo veliko zvjezdano jato poput ovog. No zbog njegovih sudaranja i spajanja je teško otkriti ranu povijest pojedine galaksije.
Kompjutorska simulacija potvrđuje da je evolucija zvjezdanih jata nasilna. Neke galaksije su izbačene iz sustava. Gravitacija izvodi kaotični ples. Može trajati milijardama godina. Mlade galaksije u vrlo ranom svemiru čine se malene i nepravilne. One su možda proizvod učestalog spajanja manjih grupa. Te mlade galaksije imaju malo sličnosti zreloj spirali poput ove. Trenutno mišljenje je da galaksije nastaju iz manjih skupina tvari, u učestalim spajanjima. Sljedeći razvoj poput ovog je lakše razumjeti. Galaktička interakcija je norma. Često je to kanibalizam. Velike galaksije proždiru male. To se nastavilo do današnjih dana. No, što je današnji dan? Koliko je svemir star? Ako se širi relativno sporo, možemo zaključiti da se veliki prasak dogodio prije 15 milijardi godina. Ako se širi brzo, tada je svemir mlađi, između 10 i 13 milijardi godina. Vraćanje do velikog praska je jedna metoda. Druga metoda otkrivanja starosti svemira je promatranje lebdećih zvijezda izvan naše galaksije. Takve zvijezde čine grupe od njih milijun. Zovu se globalna zvjezdana jata i sadrže najstarije zvijezde u svemiru. Analizirajući njihovo svjetlo, njihova starost je određena na 15 milijardi godina. No prvi dokazi iz prošlosti određuju starost svemira na samo 11 milijardi godina. Ove zvijezde ne mogu biti starije od svemira. Satelit Hipparcos pomaže u rješavanju slučaja. Njegov zadatak je mjerenje udaljenosti 1000 zvijezdi sa vrlo velikom točnošću. Hipparcos upotrebljava paralaksu. Ona mjeri promjenu prvih zvijezda prema onima udaljenijima. To čini sa suprotne strane u zemljinoj orbiti oko Sunca. Točnost Hipparcosa može se izraziti poput mjerenja golf loptica na Empire State Buildingu sa druge strane svijeta. Hipparcos dokazuje da su određene zvijezde 10 puta udaljenije nego što smo mislili. To čini svemir starim između 13 i 15 milijardi godina. Hipparcos dokazuje i da su globalna zvijezdana jata također mnogo dalje, znači zvijezde su i mlađe, starosti između 12 i 13 milijardi godina. Što je svemir stariji, sporije se širi. Dakle, može li stati i krenuti unatrag? Možda, no jedna teorija govori da će se širenje svemira nastaviti dok, poput vatrometa, impuls ne nestane. Svemir će biti raspršen, izblijeđen i usamljen. Teorija velikog smrskavanja je dramatičnija. Kada svemir iscrpi izvore, počinje se ljuljati. I postupak se okreće. To se može dogoditi samo ako je u svemiru dovoljno materije. Materija stvara gravitaciju. Samo gravitacija može upravljati takvim završnim smrskavanjem. Možda postoji dovoljno tvari, jer 90% svemira se smatra nevidljivim. Crne rupe, tamna tvar. Nitko nikada nije vidio crnu rupu, jer ništa, čak ni svjetlost, ne može pobjeći njenoj gravitaciji. Malene crne rupe, koje čine 90% svemira, nevidljive su. Astronomi to zovu tamna tvar.
Ta skrivena masa ne može se otkriti nikakvim valovima, od gama zraka do radiovalova. Pošto je 90% svemira nejasno, naše pretpostavke o svemu mogu biti krive. Tamna tvar može velikim dijelom biti odgovorna za razvoj i strukturu svemira. Problem je u tome što je većina strukture nevidljiva. Koliko znamo, svemir može biti sačinjen od čudovišta. Dvije zvijezde kruže oko običnog centra mase. Imaju zajedničko gravitacijsko povlačenje. Gravitaciju ne vidimo, ali vidimo njene učinke. Gravitacija tamne tvari utječe na rotaciju ove galaksije. Njeno okretanje se mjeri bojama Dopplerova efekta. Rezultati pokazuju da se vanjski dijelovi galaksije vrte mnogo brže nego što to opravdava vidljiva tvar. Uzrok je tamna tvar. Vjerojatno je to skriven krug 10 puta veći od vidljive mase koji ubrzava galaksiju. No tamna tvar se ne smije zamijeniti tamnim oblacima koji se nalaze u ovoj galaksiji. To je samo vidljiva prašina. Materija koju tražimo nevidljivo povlači ove zvijezde. Upućuje na prisutnost u ovim zvjezdanim jatima. Njihove interakcije ukazuju na 100 puta više te tvari nego što je vidimo. No, što je tamna tvar? Jesu li to mrtve zvijezde, propale zvijezde ili crne rupe? Ili su to egzotične subatomske čestice? Ovo je vidljivi svemir kakvog mi poznajemo. Priroda tamne tvari i njena uloga u stvaranju svemira ostaju dvije velike tajne u kozmologiji. Velika zvijezda privlači tamnu tvar od svoga manjeg susjeda. Velika zvijezda umire u supernovi. No, susjed je preživio. Još uvijek je u orbiti i gubi tvari. Jer velika zvijezda je sada crna rupa. U pravom svemiru vidjeli bismo preživjelu zvijezdu kako prividno kruži praznim svemirom. To je dokaz koji astronomi koriste kako bi otkrili crne rupe. Ovo je drugi dokaz. Iako je nevidljiva, crna rupa iskrivljuje svjetlost i prostor na svojim rubovima. Približimo li se preblizu, bili bismo uništeni. Crna rupa je propala zvijezda takve gustoće i gravitacije da ništa ne može pobjeći s njenih rubova. Da bi nastala crna rupa, srž eksplodirane zvijezde mora biti barem 3 puta veća od Sunca. Zamislite Zemlju kao crnu rupu. Masa našeg planeta je stisnuta na samo 8 mm. Tako je gusta da svjetlost ne može izaći, a ništa ne putuje brže od svjetlosti. No svjetlost može biti izvijena i pomaže nam u traženju tamne tvari. Ovdje svjetlost sa udaljenog kvazara putuje prema Zemlji. Stavite je veliki predmet na put i naša slika je pokvarena. Taj predmet može biti galaksija sa mnogo tamne tvari i ogromne gravitacijske sile. Gravitacija tvori čudne leće. Povlači svjetlost kvazara, savijajući i umnožavajući njegovu sliku. Slika koju dobijemo na Zemlji je 4 puta veća od kvazara, sa galaksijom u centru. Stupanj izvijanja svjetlosti otkriva količinu tamne tvari u galaksiji. Kada je leća manje simetrična, ona razmazuje svjetlo. Plavi krugovi su udaljene galaksije koje omelo obližnje jato. No, princip je isti.
gravitacijske leće onemogućavaju da znanstvenici izmjere tamnu tvar. U Mliječnom putu, pokriven zvijezdama koje se nalaze u našem galaktičkom centru, nalazi se prsten plina. Ima masu 30 puta veću od Sunca. Mnogim astronomima je takav vrtlog dokaz samo jedne stvari, povlačenju velike crne rupe. To je grlo u našem galaktičkom centru koje je progutalo milijune sunaca. Misli se da galaktički sudari potiču stvaranje velikih crnih rupa. Poput nebeskih plesača, spajaju se dvije galaksije. Ogromna crna rupa je nastala na mjestu gdje su se ujedinile galaktičke srži. Ovo je Centaurus A, brak između dvije galaksije. Bijele u obliku lopte i tamne koje vidimo rub. U njihovom zajedničkom srcu je velika crna rupa. 1000 puta je veća od rupe u Mliječnom putu. Tu je još jedna, jednako velika. Ogromna crna rupa je okružena diskom koji raste. Podložena neizbježnoj gravitaciji, materija se vrti prema unutra. Neka tvar se pod pravim kutevima izbacuje do diska. Sačuvana je udarnim valom na rubovima središnjeg vrtloga. Svakog sata proždire količinu od 4 zemlje. Ova je još veća, rupa sa masom 2,5 milijarde većom od Sunca. Ona je u središtu galaksije Virgo A. Veliki mlazovi materije izbačeni su diljem svemira. Ovdje je Virgo A promatran teleskopom Hubble. Mlaz je jedva vidljiv. A ovo je sa teleskopa na Zemlji. Ali najnevjerojatnije crne rupe su povezane s kvazarima. Kvazari izgaraju u središtu udaljenih galaksija. Tako su opake i svjetle da su svjetlije i od samih galaksija. Kvazari dobivaju energiju od najgladnijih crnih rupa, velikih divova koji proždiru količinu od 600 zemlji na sat. Ovo su slike s Hubble-a. Kvazari su jedni od najsvjetlijih i najmoćnijih tijela u svemiru. Albert Einstein, veliki fizičar 20. stoljeća, predvidio je mnoge od ovih efekata ogromnih tijela. Njegova opća teorija relativnosti objašnjava kako tijela ne savijaju samo svjetlost, već i remete prostor oko sebe. Naš svemir žubori od gravitacijskih sila. One proizlaze iz napora ogromnih tijela. Crna rupa je krajnje iskrivljenje. Ono iskrivljuje prostor i svjetlost, tako da ne znamo što se događa unutra. To bi mogla biti crvotočina prema drugim stranama svemira, možda čak i do drugog svemira. Hubble-ovo oko. Temelji stvaranja. Jedna od najspektakularnijih slika koje su snimljene u svemiru. To je dio maglice Eagle, gdje je rođena zvijezda. Umiruća zvijezda u maglici Mačje oko. Još jedna u maglici Stakleni sat.
dijelići materije sa svemirskog teleskopa Hubble. Gledanje duboko u svemir povezano je sa skupljanjem svjetla. Ljudsko oko to čini pomoću skupljanja svjetlosti kroz leća. To dovodi do fokusa na pozadini mrežnice. No, za pogled u svemir, samo teleskop može sakupiti dovoljno svjetlosti. Ovaj teleskop sakuplja svjetlost pomoću zrcala, prebacuje je na manje zrcalo, a zatim na treće i konačno na fokusnu točku sa strane. No, zemljini oblaci i prašina iz atmosfere ometaju domet i najmoćnijeg teleskopa. Teleskop Keck prošao je pola puta kroz atmosferu na preko 4000 metara na Havajima. No, atmosferske turbulencije uzrokuju drhtanje slika. To je kao gledanje kroz vodu. Na kanarskim otocima teleskop Herschel je poslan iznad oblaka, kao i VLT, visoko u čileanskim Andama. Osnovni sastav vrlo velikih teleskopa su 4 odvojena zrcala, od kojih je svako 8,2 metara široko i svako je postavljeno na ravnoj podlozi. Ona nadomještaju bilo kakvo izvijanje ogromnih zrcala dok se okreću prema različitim stranama neba. Oštre slike sa VLT-a. No, za najučinkovitije promatranje nema boljeg od prostranstva svemira. 1990. sa šatla je lansiran svemirski teleskop Hubble. Kada je sastavljen na šatlu, astronauti ga nježno polažu u zemljinu orbitu. Nebesko oko vrijedno 2 milijarde dolara, 600 km iznad planeta. Oslobođen atmosfere, Hubble bi trebao imati najbolji pogled u svemir. Može vidjeti 10 puta manje detalje nego teleskop na Zemlji i 30 puta je osjetljiviji na svjetlost. To svjetlo fokusirano je sa dva zrcala, a zatim analizirano uz pomoć 5 posebnih instrumenata od ozada. No, postoji problem. Središte velikog zrcala je preplitko. To znači da svjetlo stiže na dva centra fokusa umjesto na jedan. Slike sa Hubble su mutne. Iako se mogu izoštriti kompjuterskom obradom. Iz ovog. U ovo. No, unatoč problemima, postižu se uspjesi. Na glavnoj točki dvaju galaktičkih mlazova Hubble pronalazi veliku crnu rupu. To je galaksija Andromeda i dokaz da je nekoć progutala neku drugu. Hubble otkriva dvostruku srž. U galaksiji Virpul pronalazi sumnjivu crnu rupu. I ondje ostatke supernove. No, Hubble treba popravak. U prosincu 1993. posada šatla javlja se na posao. Hubble je postavljen u teretni dio. Prvi zadatak je zamjena zalihe energije na teleskopu, solarnih ćelija. Uzrokovale su trešanje. Jedna ćelija je savijena da se vrati na Zemlju. Druga, koja se ne može saviti, jednostavno je otplutala. Hubble je stvoren da se može popraviti u svemiru. Novo je velika rekonstrukcija. Nove ćelije izgledaju poput savijenih roleta. Postavljene su na teleskop i odmotane. A sada slijedi veliki popravak. Uz pomoć robota, svemirski majstor otvara vrata glavne ploče. Hubble je veličine autobusa.
Instrumenti su veličine telefonske govornice. Tamo vani možete zaboraviti na svoj alat. Kompletni set je postavljen na kraju robota. Cilj je instalirati leće koje će ispraviti krivljenja glavnog zrcala. Posljednji iskoristivi Hubbleov instrument je uređaj za mjerenje svjetlosti. On je otklonjen. Tako je načinjen prostor za modul za ispravke. Dalje, zamjena kamera, koje čine 50% Hubbleovog istraživanja. Astronauti polovicu vremena rade pod reflektorima, jer teleskop okruži Zemlju svakih 95 minuta, dok se brzo izmjenjuju svjetlosti tama. Nova kamera ima ugrađene vlastite popravne leće i poboljšane detektore. Zahvaljujući astronautima, misija je uspješna. Greška. Ispravljena je 1/50 širine ljudske vlasi. Hubble ima vidljivost 20 od 20. Za Shuttle program ovo je veliki uspjeh. Uz nove leće Hubble može ostvariti svoj potencijal. Poboljšane leće izvrsno rade. Malena zrcala, ne veća od nokta, ispravljaju krivljenje osnovnog zrcala. Dovode svjetlost u savršen fokus. Marsu čudesnim detaljima. Čak i udaljeni Neptun otkriva svoje linije. No, Hubble-u najbolje leži duboki svemir. Ovdje slika u L obliku čini maglicu Orion, pogled na rađanje zvijezde. Ovo je jato toplih i mladih zvijezda. A ovo su krhotine supernove. Hubbleov pogled na maglicu Lagoon. I na galaksiju sa izvrsnim detaljima. Maglica Egg na običnom svjetlu i infracrvenom. Jedna galaksija kroz dva instrumenta, plinski mlazovi i srži. Pogledajmo Hubbleovu moć dok prolazi kroz jednu točku u svemiru, područje natrpano zvijezdama naše galaksije ili bliske nam galaksije. Dublje i dublje. Konačno gledamo u neke od najudaljenijih galaksija ikada viđenih. 4 milijarde puta dalje od granica ljudskog vida. Hubble otkriva svemir kao nikada prije. Čudesna svjetlost. Boje i svjetlost, no to je samo dio predstave. Vidljivo svjetlo u sredini je duga, to je samo dio spektra radijacije. Rasteže se od gama zraka na jednom kraju do radio valova na drugom. Ta malena traka vidljive svjetlosti je jedina radijacija koju vidimo. Sva radijacija je nevidljiva. Svjetlost vidimo jer reflektira čestice u atmosferi. S
Sunce pod uobičajenim vidljivim svjetlom. To je samo djelić njegove radijacije, no postoje dokazi. Naša tijela osjećaju infracrvenu svjetlost kao toplinu. Ultraljubičasto zračenje uzrokuje tamnjenje kože. Poput nas, optički teleskopi vide samo vidljivu svjetlost. Ne gledaju veliku sliku. Da bi uhvatili čitav spektar svemira, treba nam drugčija astronomija. To je grozno. Orkestar svira pravilno, ali mi čujemo samo mali raspon nota. Tako i sa nebom. Vidljiva svjetlost je kao nota ili dvije u spektru. Treba nam cijeli raspon, sva radijacija da bismo čuli čitav svemirski orkestar. Radiovalovi su najduži u radijacijskom spektru. Hvatamo ih tanjurima i pogodak. Imamo sliku. Kvazar, srž udaljene galaksije. Slika je i u vidljivoj svjetlosti u radiovalovima. Izuzmemo vidljivo i radiovalovi otkrivaju nešto što dovodi do slike, osobito mlazove. Optička slika galaksije Centaurus A. Radiovalovi pokazuju da je u metežu, posljedice galaktičkog sudara. Pulsar, malena i vrlo gusta zvijezda koja se okrene 30 puta u sekundi. Uz radiovalove vidimo njene moćne radijacijske zrake. Duž spektra, tu su radiozrake, sve do infracrvenih. Infracrvene se mogu skupljati samo na najsušim mjestima. Vodeni viri Hupija. Planinske kapi prostranstva Antarktike su dobre. Voda na južnom polu je potpuno smrznuta. Za astronome je infracrvena svjetlost važna. Ona kupi toplu svemirsku prašinu. Ali poput ultraljubičastih zraka i dugih radiovalova, relativno malo ih uđe u našu atmosferu. U većini prolazi samo vidljiva svjetlost. Većinu vidljive radijacije upija naš atmosferski štit. Da bi prevladali problem, detektori djeluju u zemljenoj orbiti. To je ISO, infracrveni svemirski observatori. ISO mora biti hladan ili bi ga oslijepilo vlastito emitiranje svjetla. Bilo što toplo zrači infracrvenim zrakama. Vene cirkulirajućeg tekućeg helija upijaju toplinu i ispušne plinove letjelica. ISO je najhladniji laboratorij u svemiru, ima minus 270 stupnjeva Celzijevih. Ali infracrvene slike su tople. Ovdje u zvježdju Orion infracrvene zrake otkrivaju velike oblake plinova i prašina. To je mjesto rođenja zvijezde. Na običnom svjetlu to je veliki Magellanov oblak, galaksija vrlo bliska našoj. Uz infracrvene zrake se pokazuju veliki oblaci prašine gdje su rođene zvijezde. Galaksija Andromeda pri običnoj svjetlosti. I ovdje na različitim valnim dužinama infracrvenih zraka. Osvjetljujući oblake zaostale iz rađanja zvijezde, infracrveno svjetlo otkriva Andromedinu spiralnu strukturu. Unutar naše galaksije ISO sakuplja radijaciju iz oblaka između zvijezde. To je drugi spektrometar specijaliziran za posao. Zamislite maglicu u mukama rađanja zvijezde. Još uvijek na infracrvenoj svjetlosti, ali bliže domu, ISO pronalazi komet. To je trag, poput kondenzacije iz mlažnjaka. Na običnoj svjetlosti srce kometa je nejasno. No infracrvene zrake prolaze čak i kroz prašinu koja ga okružuje. Sastav kometa. Otisak na infracrvenim zrakama. 1997. ISO je spazio vodu na kometu Hale-Bopp. Kada ISO gleda prema centru naše galaksije, ondje također pronalazi vodu. U tom obilju je sredstvo za život. ISO. Oko za nevidljive tvari. Suprotno tome, svemirski teleskop Hubble je uspješan za ono vidljivo.
No Hubble također ima periferan vid, infracrvene zrake s jedne strane, ultraljubičaste s druge. To je kao skidanje površinskog sloja svemirskog portreta. Na običnoj svjetlosti detalji maglice Orion sa Hubble-a. Prodire kroz prašinu pomoću infracrvenih zraka i tako Hubble otkriva čahure mladih zvijezda. Ponovno na običnoj svjetlosti ova slika s Hubble-a upućuje na iduću točku spektra. Plava svjetlost dolazi od mladih zvijezda koje zrače ultraljubičastim zrakama. Galaksija Andromeda na običnoj svjetlosti. Ali na ultraljubičastoj, tu su oblaci toplog plina na mjestu gdje umire velika mlada zvijezda. Helijev komet na ultraljubičastoj svjetlosti. Tamno plava boja je oblak vodika koji obavija čitav komet. Slika Sunca. Ultraljubičasto svjetlo otkriva njegovu ključanu površinu. Skratimo li duljinu valova na X zrake, vidjet ćemo najtoplije i najenergetskije regije. Također i koronu, vruću atmosferu Sunca. Noćno nebo, kako ga mi vidimo. I kako u stvari je s pomoću X zraka. Observatorij u atmosferi, zvan Rosat, cilja tople točke svemira, otkriva 60.000 izvora X zraka. Poput ove galaksije, sa svojom turbulentnom srži i lako moguće crnom rupom. Nema sumnje što se tiče galaksije M87 na lijevo. Susjedna mrlja je potvrda. To je materija koja izlazi iz crne rupe. Bolje je vidljiva na ovoj simulaciji X zrakama. Ostaci supernove. X zrake iz tragova eksplodirane zvijezde. Još jedna, maglica Krab sa svojim radioizvorima. Ostaci zvijezde koja je eksplodirala. Brzo se okreće i svijetli kao svjetionik. Na X zrakama ovdje su pulsari koji su ugašeni, a ovdje upaljeni. To se događa 30 puta u sekundi. X zrake otkrivaju čistu energiju pulsara. Ona osvjetljuje čitavu maglicu. Sa svemirskog šatla, observatorij Compton je pušten u orbitu. Pronalazi gama zrake, najenergičnije zračenje. Compton je pronalazi kako ovdje izlazi iz ogromne crne rupe, mlazovi plina na 100 milijuna stupnjeva. Compton crta kartu potisnika gama zraka, misterioznih izbacivanja energije, kao da su došle iz najudaljenijih dijelova svemira. Pod gama zrakama, panorama naše galaksije Mliječnog puta. Topao pojas preko centra, kozmičke zrake spajaju se sa međuzvjezdanim plinom. Mliječni put pod X zrakama. Infracrvene zrake pokazuju mnogo prašina. Na radiovalovima. I radijacija koju najbolje poznajemo. Vidljivo svjetlo. Ono je samo dio svemirskog orkestra, ali nije ništa manje dojmljivo. Mliječni put. Daleko od gradskog svjetla i samo uz tračak oblaka, Mliječni put proteže se nebom. Ovaj osjetljivi svjetlosni pojas je naš dom u svemiru. Kada promatramo Mliječni put, po strance gledamo na disk zvijezda. Taj disk je naša galaksija, naš svemirski otok. Odozgora Mliječni put je spiralan. To je obitelj od preko 150 milijardi zvijezda. I mi pripadamo toj obitelji. Naše Sunce je jedna od tih zvijezda. Leži udaljeno 2/3 puta od središta galaksije. Mliječni put se okreće poput kotača Catherine. To su veliki krakovi koji se kreću prema van.
Unutar njih Sunce se okreće oko galaktičkog centra jednom u 225 milijuna godina. Poput grada, centar sija najjače. Prekriven plinovima i prašinom, puni energije. No naše susjedstvo nije tako urbano. To su zvijezde koje vode miran život. Sunce nije iznimka. Ono je žuto, prosječno i srednjovječno. Kada bi to stavili u ljestvicu, svjetlost Sunca za 8,5 minuta stiže na Zemlju. Svjetlosti s najbliže zvijezde treba 4,5 godine da dođe do nas. Astronomi bi rekli da joj treba 4,5 svjetlosne godine. Mliječni put je dug 100.000 svjetlosnih godina. Sa naše točke do centra galaksije treba 30.000 svjetlosnih godina. Zvijezde Orion brzo gubi oblik dok mi jurimo svemirom. Zvijezde koje se čine bliske Zemlji su u stvari udaljene stotinama svjetlosnih godina. No u prostranstvima naše galaksije i dalje smo blizu domu. Ova grupa mladih zvijezda, Peleide, udaljena je 380 svjetlosnih godina. Bliže su nam Hyades, starije zvijezde koje su udaljene 150 svjetlosnih godina. Iako se sa Zemlje čini da je na Hyadesima, ovaj narančasti div je samo na pola puta. Aldebaran više od 100 puta je sjajniji od Sunca. Sirius, Dog Star, udaljeni su manje od 9 svjetlosnih godina. To je najsjajnija zvijezda na našem noćnom nebu. Bernardova zvijezda, crveni patuljak, 2000 puta je svjetlija od Sunca i na putu je prema Suncu. Kako prolazi u vremenskom razdoblju od 1000 godina, bit će nam najbliži galaktički susjed. Ali, za sada nam je najbliže Alfa Centauri. Trio zvijezda udaljenih samo 4,5 svjetlosne godine. Da bismo vidjeli gdje su zvijezde rođene, prvo moramo pogledati drugu galaksiju. Ovo je M83, područje rođenja zvijezda svijetle ružičasto. U našoj galaksiji ovo su dječji vrtići takve vrste. Zovu ih emitirajuće maglice. Oblaci svjetlećeg vodika prošarani crnom prašinom. Zvijezda se zapali tamo gdje se skuplja materija. Lijevo dolje je sjajna mlada zvijezda u svojoj prašnjevoj čahuri. A ovdje bijele užarene skupine novih zvijezda. Crna prašina u ovoj maglici je raspršena na dugačko i široko. Raspršena pomoću vjetrova novih zvijezda. Rođenje zvijezda je nasilno. Pušući zajedno, zrake energičnih malih zvijezda čiste ovaj veliki balon u crvenoj maglici. Mlade zvijezde stvaraju rupu dugu 12 svjetlosnih godina u srcu maglice Rosette. Što je zvijezda veća, kraći je život. Prosječne zvijezde, poput našeg Sunca, žive dugo. One velike umiru mlade. Proždirući svoje gorivo, postaju veliki crveni divovi i povećavaju se za 100 puta. Ova zvijezda, Antares, obavijena je oblakom svoje materije. To je ocijen maglice. Antares je tako veliki difuzan da curi u svemir. Zvijezde poput Antaresa, koje su veće od Sunca, natiču dok ostaju bez vodika. Prebacuju se na heli i ostale elemente. No ravnoteža je izgubljena i zvijezda raste. Radijacija izbija i prevladava nad gravitacijom. To je njena propast. Crveni div nestaje u svemiru.
Srž je izložena. Raspala se i postaje bijeli patuljak. A ovdje je prava stvar. Patuljak u zadimljenom zvjezdanom prstenu. Astronomi to zovu planetarnom maglicom. Ova ima krila. Dobila je oblik leptira zbog okrutnih vjetrova. Još jedna sa većim muškama. Ostavštinama crvenog diva. Jedna od najljepših je iskrhotina diva koji nam je dao maglicu Helix. Tristo svjetlosnih godina udaljena od Zemlje, Helix je naša najbliža planetarna maglica. Bijeli patuljak u centru vidljiv je samo na ovoj slici. Bijeli patuljak dolje desno ima zaposlen život. Njegova gravitacija privlači materiju sa susjeda. Ali kada materija dosegne kritičnu masu, eksplodira poput supernove. Obje zvijezde su preživjele i postupak se ponavlja. Veće zvijezde imaju veće praskove. Ovaj veliki crveni div je 10 puta veći od Sunca. Sunce živi već 10 milijardi godina, a ova samo 20 milijuna. Brza je, žestoka, a zatim uništena. Eksplozija je supernova. Ovdje u maglici Krab supernovu su promatrali iz Kine 1054. godine. Supernova se raspala na maglicu. Unutar Kraba preživio je pulsar. Vrteći se 30 puta u sekundi, to je vrlo gusta starina koja je nastala od prvobitne zvijezde. Oko nje je disk materije i tvari koje isparavaju s polova. Uvježbavajući se na maglici Krab, teleskop Hubble otkriva još više. Slike pokazuju udarne valove iz pulsara. To su čestice koje se vrte u disku brzinom svjetlosti i izbačene su u svemir vrtlogom magnetskih polja. A ovdje je tvar iz mlaza sa polova koja je udarila sporiju tvar u Krabu. Elegantne hvateljke Cygnus Lupa, još jedan ostatak supernove. Da bi se tako proslavila, zvijezda mora imati masu barem 8 puta veću od Sunca. Samo super zvijezde postaju supernove. Masa 100 puta veća od Sunčeve i proizvodnja velikih oblaka materije, počeci su supernove. Ova zvijezda, Eta Carinae, mogla bi iduće eksplodirati. A kada to učini, ostaci će se raspršiti iza pulsara. Biće tako gusti da će stvoriti crnu rupu. Rođenje, život i smrt u našoj galaksiji. Ali postoji mnogo više galaksija nego što je zvijezda u našem Mliječnom putu.